Dobro večer i dobrodošli u još jednu emisiju Kuhanja s Galetom. Gale se i dalje oporavlja od svoje famozne patke, tako da ću ja nastaviti preuzeti neku inicijativu sa jednom novom osvježavajućom salaticom a la Pardon, koja je odlična u ovo postkorizmino vrijeme i dodatno će osvježiti naš imunitet i volju, a pogotovo neku uvertiru u ljeto, tako da se ne morate skrivati kao ja u crnim kutama koje pokrivaju možda neke neželjene nepravilnosti. Samo salatu ne morate pripremati samo prije ljeta, bilo bi čak poželjno da ju pripremate što češće, koja će očistiti i vas, ali i vaš život. Dosta je svježa, priprema je relativno lagana, pristupačna, bitno je da su sastojci što više domaći i kvalitetni. Što se tiče same pripreme, možemo početi. Potrebna nam je jedna glavica ega koju smo prethodno očistili i isprali iz svojeg života, ali sa same salate. Nju ćemo dodatno usitniti kako bi nam bilo što lakše prožvakati istu. Nakon što smo pripremili glavicu ega, možemo početi sa sljedećim sastojcima. Svaki od njih je neophodan da bi ova salata imala priču, bila ukusna. I sljedeće što ćemo staviti je malo želje za mirom u duši. Možemo ga usitniti na što manje komadića kako bi se što bolje rasprostrila kroz cijelu ovu salatu. Nakon želje za mirom u duši stavit ćemo i malo samokritičnosti koja je uvelike bitna za ovu salatu a la Pardon. Također ćemo ju rasprostraniti po cijeloj salati, dodat će nam dodatne lipe boje, vibrantnih nota i ono što zapravo ovoj salati i triba. Nakon prihvaćanja samog sebe i nekih svojih određenih grešaka, za njih se treba naravno i pokajat, tako da ćemo svakako ubaciti malo pokajanja koje ćemo nasjeckati na malo grublje rustikalnije dijelove. Sljedeći sastojak također jako bitan, osvježavajući, a on je naravno iskrenost koja je uvelike potrebna u ovoj salati i nje što više to bolje svakako. A već kad smo kod iskrenosti, ubacit ćemo i malo suza, koje je dapače bilo odlično kad bi bile i iskrene. Salata ne bi bila salata bez da zaokružimo cijelu priču, a da zaokružimo, svakako su nam potrebne ove sjemenke razumijevanja koje ćemo dodati i sa njima stvarno ne možete pogriješiti. Što više to bolje razumijevanja, u krajnju ruku nikada dosta. Svi sastojci su nam relativno spremni, ali bez nekog dressinga koji će povezati cijelu priču i bez kojeg zapravo ova salata nema smisla, tako da se sad možemo baciti i na njega. Započinjemo sa daškom suosjećajnosti. Sa njom isto nikako ne možete pretjerati. Jedan prstohvat će svakako biti dovoljan. Ono što svi znamo da bez jednog sastojaka nema ništa, a to je ljubav. Ljubav također nikad dosta, ali sa njom svakako pripazite. Sve ćemo malo osvježiti sa savješću koja je uvelike potrebna u ovoj salatici. I naravno, cijeli ovaj dressing i cijela ova priča ne bila ništa bez poniznosti. Sa njom stvarno nemojte štedjeti, pogotovo ako je domaća, znači da je stvarno bilo uloženo jako puno truda, jako puno rada. Možda je malo skuplja, ali svakako se isplati i sa njom nikad ne možete pretjerati. Znači, sa samom poniznošću smo završili ovaj jedan predivni dressing koji će ovu salatu tek sad zapravo dignuti na njezinu pravu razinu, zaokružiti cijelu priču i sa njim također nikad ne možete
pretjerati, da pače što ga je više sama salata će puno bolje držati vodu i napraviti ono za što smo zapravo radili, da nas zapravo osvježi i očisti. Salata je spremna, jedva čekamo da ju svi zajedno kušamo. To je to za danas. Sljedeći put nešto malo zahtjevnije, nešto malo bolje, sa puno više emocija u istome. Možda vas i posjeti sam kuhar Gale, koji se dalje oporavlja od svoje medijske patke. A možda vas sljedeći put opet iznenadim ja. Uživajte!